Pa sve je počelo davne 1935. godine kad je naš djeda krenuo, položio majstorski ispit i otvorio svoju zlatarnu. Onda je tata nastavio, pa brat i ja, i danas evo naša djeca to vode i nastavljaju tu tradiciju. Znači već četvrta generacija obitelji Križek se bavi zlatarskom djelatnošću. Posebno privukla hrvatska baština i tu smo tu smo postigli najbolje rezultate jer mi smo revitalizirali, ajmo reći, nakit hrvatskog primorja, to su morčići. Vratili smo na tržište tradicionalni dubrovački nakit i sad smo pred trećim projektom koji je upravo u završnoj fazi. To je nakit baziran i inspiriran hrvatskom baštinom, znači čipkom. Ja sam Viktor Križek i vlasnik sam zlatarne Križek.